Kuća susreta Tabor slavi 20 godina postojanja. Proslava je povezana s blagdanom preobraženja Gospodinova koji se slavi 6. kolovoza, jer je u to vrijeme 1997. godine fra Zvijezdan Linić, utemeljitelj kuće, došao u Samobor. Također, događaj koji su uslijedili, duhovni seminari, ispovjedi, euharistijska slavlja i klanjanja, preobrazili su živote mnogih ljudi koji su dolazili u Tabor. To je nešto što evo, ljudi uvijek nekako nose, znači iskustvo Tabora kao iskustvo doista jednog susreta sa živim Bogom, ali i susreta tog ljudskog, našeg međusobnog susreta. Tako da u ovoj kući nekako vidim da se to događa, da je to zapravo i bit. Tu se događa to zajedništvo, otkrivanje znači tog Božjeg lica, ali i otkrivanje lica brata čovjeka, bližnjega, i to je ono nešto što stvara jednu zajednicu, jedno prijateljstvo, i mislim da je to upravo plod te duhovne preobrazbe koje se događa u srcima ljudi. Zgrada Tabora najprije bila sjemenište Hrvatske Franjevačke provincije, a tijekom Domovinskog rata sklonište izbjeglicama. Za vrijeme provincijalnog ministra, fra Lucija Jageca, postala je dom i mjesto povratka za mnoge izgubljene iz doma očeva. Ta djelatnost se vrlo lijepo razvila u Zagrebu, koji je vodio pater Zvijezdan. Imao je puno grupa, imao je suradnika i tako dalje. I u Zagrebu smo imali premalo prostora da bi se to tamo moglo odvijati. I onda je on već tražio gdje bi imao, šta bi imao, onda kad se pokazala ta zgoda sa praznom zgradom ovdje, a isto mi da zgradu osmislimo. Smo bili zapravo radosni da se može tu nešto takvoga odvijati. Ja kad sam se došla prvi puta i kad sam vidjela tu promjenu na sebi, oko sebe, to ne možeš to prenijeti nekomu drugomu. Ti samo želiš da on dođe simo, da on sam vidi. Ja te osjećaje, to je teško prenijeti, ja vam to ne mogu reći. Dođi i vidi, slušaj. I kad vidit ćeš da će te dirnuti, da će ti se srce otvoriti. Ali moraš biti spreman barem 3 dana slušati ponizno i pažljivo. Slušati, ništa drugo ne radi. Sjedi i slušaj i opusti se i vidjet ćeš da će Isus djelovati u tebi. U 20. obljetnici Tabora važno je spomenuti poslužitelje koji su gotovo 300 dana u godini na usluzi tisućama ljudi koji dolaze. Trenutno ih je oko 65, a daruju svoje vrijeme za sve što je potrebno, od čišćenja i kuhanja do pomoći voditeljima seminara. Najvažnija je njihova prisutnost i raspoloživost za sve potrebe onih koji dolaze. Samo ljubav može biti njihov generalni motiv, jer posluživati dolje sa toliki veliki broj ljudi, u vrućini biti, dolaziti na čišćenje nakon seminara, jer to je isto puno djevojaka i žena dolazi, a nije ih zavidjeti na neki način, u skrovitosti to rade. Samo iz ljubavi prema ljudima, prema Bogu, prema Isusu, jedino na taj način mogu doći i na taj način raditi. Drugačije ne bi jednostavno mogli to. Kao i na gori preobraženja, nakon prekrasnih, gotovo izoliranih duhovnih trenutaka, učenici i Isus vratili su se u grad. Tako se i sudionici seminara u Taboru vraćaju svojim domovima, ali im je ono što su tamo pronašli podsjetnik da će snagu uvijek pronaći na Božjim izvorima.